Kada je na čelu Rimskog carstva došao novi car, Gaj Valerije Dioklecijan, podrijetlom iz Dalmacije, nitko nije ni slutio da će taj snažni vladar toliko utjecati na budućnost golemog imperija. Mi ga najviše poznajemo po rezidenciji i palači koja je postala jezgra današnjeg Splita. No Dioklecijan je zaslužan i za jedno od intrigantnijih reformi antičkog doba. Takozvanim ediktom o cijenama, objavljenim 14. lipnja 301. godine, Dioklecijan je točno propisao cijene svakog proizvoda i radne snage, te je čak za nepoštivanje predvidio smrtnu kaznu, kako za prodavača, tako i za kupca, uz obrazloženje neka nitko ne smatra ovu odluku okrutnom, jer je svakomu pružena mogućnost da izbjegne kaznu ako se drži umjerenosti. Ediktom o cijenama Dioklecijan je reformirao novčani sustav, te samo naizgled stabilizirao financijsku situaciju. U stvarnosti, edikt se nije mogao provoditi jer nije mogla biti ista cijena nekog proizvoda na bogatom istoku i siromašnom zapadu, pa su velike ideje moćnog vladara pale u vodu. Uz mnoge druge reforme u carstvu, koje je uredio po načelu tetrarhije, Dioklecijan je poznati po nemilosrdnim progonima kršćana. Car Dioklecijan abdicirao je 305. godine. Povukao se u svoju velebnu palaču i okrenuo se vrtlarstvu, a najdraže mu je bilo uzgajanje kupusa. Umro je, a postoji i teorija da se ubio, u 81. godini života, od straha da to ne učine njegovi neprijatelji.